Dragi učenici sedmih razreda, dobar vam dan. Dobrodošli na još jednu video lekciju iz hrvatskog jezika. Naša je današnja tema palatalizacija i otacija u govoru i pisanju unutar mjesečne teme Slušam i govorim. Ja sam Lidija Sikora Nađ i danas ću biti vaša učiteljica hrvatskog jezika. Danas ćete se poigrati glasovima, čitati ulomke iz romana za mlade, istražiti glasovne promjene, palatalizaciju i otaciju i zaključiti na kojem se mjestu u riječi one provode, te koji se glasovi mijenjaju kad se nađu jedan pokraj drugoga. Zatim razlikovat ćete palatalizaciju od otacije u glagolskim oblicima i samostalno ćete prepoznavati i točno pisati riječi u kojima se provode palatalizacija i otacija. Za praćenje video lekcije pripremite pribor za pisanje, bilježnicu za hrvatski jezik i naravno računalo s pristupom internetu. Video zapis možete u svakom trenutku zaustaviti kad vam je to potrebno. Krenimo zajedno u istraživanje glasova i glasovnih promjena. Pročitat ćemo tekst i odgovorit ćete na pitanje iz teksta. Možete ga izgovoriti glasno ili tiho. Može vam pomoći da čujete neku glasinu. Uz njegovu pomoć možete napisati i oglas, iako on tada postaje slovo. No znate li objasniti što je glas zapravo? Sigurna sam da znate odgovoriti na ovo pitanje. Glas je najmanja govorna jedinica koja ima razlikovnu ulogu. A glasovima se možemo i poigrati. Od glasova koje vidite na slikokazu u donjem okviru stvorite što više riječi i dokažite da u nekima od tih riječi glas zaista ima razlikovnu ulogu. Nakon što stvorite mnogo kratkih riječi, upotrijebite sve ponuđene glasove u jednoj riječi i dobit ćete naziv jedne glasovne promjene. Promotrite riječi na slikokazu. Možda ste i vi stvorili neke od njih. Pročitajte ih pažljivo. Promotrite riječi bar, zar i car. Što primjećujete? Naravno, primjećujete da glasovi b, z i c u njima imaju razlikovnu ulogu. Te riječi razlikuju se samo po jednom glasu koji mijenja njihovo značenje. Pronađite na slikokazu još nekoliko riječi u kojima glasovi imaju razlikovnu ulogu. Vjerujem da ste ih pronašli. To su baza, bara, zara, sara, jaz, jal, a možda ste i vi stvorili neke u svojoj bilježnici u kojima glasovi također imaju razlikovnu ulogu. Drugi dio vašeg zadatka bio je da od svih ponuđenih glasova na slikokazu stvorite riječ kojom je imenovana jedna glasovna promjena. Vjerujem da ste to uspješno izvršili i stvorili riječ sibilarizacija. Prisjetimo se što je sibilarizacija. Pogledajte fotografije pantomimičara i pantomimičarke na sceni i pročitajmo tekst. I jedna i druga pantomimičarova ruka je prazna, ali gledatelji vide da je u jednoj i u drugoj ruci drži i poteže uže. To je snaga njegove glume. Kad je pantomimičarki jedna noga visoko u zraku, a na drugoj, presavijenoj nozi stoji, svi vide da ona trči, iako je na mjestu. Pantomimičar svojom glumom često na lice gledatelja izmamljuje osmijeh, a osmjesi u publici pomažu mu da glumi još bolje. Vjerujem da biste uživali gledajući sada predstavu pantomimičara, međutim, moramo se baviti glasovnim promjenama. Promotrite u tekstu istaknute riječi. Ruka, ruci. Noga, nozi. Osmijeh, osmjesi. Primjećujete
da u različitim oblicima istih riječi glasovi k, g i h, kad se nađu ispred glasa i, postaju c, z ili s. To je sibilarizacija. Sibilarizacija je glasovna promjena kojom se glasovi k, g i h, kad se nađu ispred glasa i, pretvore u glasove c, z i s. Prisjetimo se još jedne glasovne promjene koju ste nedavno upoznali. Pantomimičar je glumac, ali takvome je glumcu zabranjeno govoriti. Njegov je alat tijelo, mimika, domišljatost njegovih pokreta. Ponekad se čini da je glumcima pantomimičarima teže nego običnim glumcima, no oni ne bi mijenjali svoj posao ni za što na svijetu. U ovom tekstu istaknute riječi su glumac, glumcu, glumcima. Što primjećujete? U riječi glumac pojavljuje se glas a između posljednja dva suglasnika u riječi. Ali u oblicima te riječi glumcu i glumcima glas a izgubio se. Ta glasovna promjena, kao što znate, naziva se nepostojani a. Dakle, nepostojani a glasovna je promjena kada se glas a koji se nalazi između dva posljednja suglasnika u riječi u nekim oblicima te riječi pojavljuje, a u drugim se oblicima gubi. Nakon podsjećanja na glasovne promjene o kojima ste učili, pročitajte nekoliko ulomaka iz romana Bilješke jedne gimnazijalke Nade Mihelčić. I osim uživanja u sadržaju ulomaka, uočite u tekstu istaknute riječi te glasovne promjene u njima. U ovom romanu pripovjedačica je gimnazijalka koja govori o svojoj obitelji, majci, ocu i bratu Luki, koji, poput pantomimičara zaljubljenih u svoju glumu, ne želi odustati od onoga što voli raditi. Pogledajte. Pročitat ćemo tekst. Uočite glasovne promjene u istaknutim riječima, pa ćete one koje poznajete imenovati nakon pročitanoga teksta. Kada je bio u 7. razredu, Luka je počeo crtati brodove. Iz čista mira. I more. U početku je to radio samo u školi, na satima likovnog. Recimo, nastavnica im kaže neka sami odaberu što žele crtati. Luka nacrta brod. Pa neka nacrtaju nešto o čemu sanjaju. On nacrta brod. Neka nacrtaju vazu s cvijećem. On nacrta brod. Gdje ti je vaza? Tu unutra, u brodu. Neka nacrtaju karneval. On nacrta brod. Gdje ti je karneval? U Rio de Janeiro. Brod baš ide onamo. Eno, Rio je ona mala mrlja na onom malom kopnu u daljini. O Bože, što ću s tim djetetom, sigurno je mislila. Onda im kaže neka nacrtaju slobodu. Luka odmah pukne pola tube plave tempere ravno na papir. U sredini ostavi malo prazno da tu upuca neki brod kad opere kistot plave boje. Bijelom je sredio dobar dio broda i prešao preko gornje polovice plave da iz toga izvuče nekakvo nebo, a dolje je bijelim crticama uzburkao more na kojih 6 bofora. I gotovo. Kad je učiteljica zatražila objašnjenje, Luka objasni. Često se pojmovi vežu uz neke boje, pa je tako vrag crn, a ljubav crvena. Ja mislim da je sloboda plava i beskrajna kao ovo more. Čovječe, žena je morala imati mnogo strpljenja. Ostali su se učenici zabavljali. Idući put zagledala se u tone snijega na zagrebačkim krovovima i zadala im neka naslikaju zimu. Normalno, svi su se bacili na dizajniranje snjegovića i prikaz opće poznatih zimskih radosti. Naravno, Luka je nacrtao ledolomac s onim metalnim kljunom na provi i svim tim što već treba. A oko ledolomca sve same sante. Nije mu mogla prigovoriti jer tražila je zimu, a na toj slici se odmah vidjelo da je približno minus 40 stupnjeva Celzijusovih. Tada ga je ipak tužila razrednici. Opredijelite se. Doživljavate li Luku tvrdoglavim, drskim, upornim, zanesenim, kreativnim ili dosadnim?
Objasnite svoj odgovor ili odgovore koje ste odabrali. I zamislite da ste Lukina učiteljica. Kako biste ocjenjivali njegove radove? Zaustavite video i razmislite o ovim pitanjima. A sada promotrite riječi iz teksta u kojima su se dogodile glasovne promjene. Koje glasovne promjene prepoznajete? U riječima početak, početku, ledolomac, ledolomca. Koja se glasovna promjena dogodila? Sigurno ste prepoznali nepostojani a. U riječima učenik, učenici, sigurno ste prepoznali similarizaciju. U riječima čovjek, čovječe i Bog, Bože, dogodila se još jedna glasovna promjena koju za sad ne poznajete, kao i promjenu koja se dogodila u riječima cvijet, cvijeće. Te dvije glasovne promjene upoznat ćete danas. Upoznajte prvu glasovnu promjenu koja se dogodila u riječima s prethodnih slikokaza. Promotrite sljedeće riječi. Imenica čovjek u vokativu glasi čovječe. Stric u nominativu u vokativu se mijenja u striče. Bog u nominativu u vokativu glasi Bože. A imenica duh u nominativu u vokativu glasi duše. Što se dogodilo? Glasovi k, c, g i h, kad su se našli ispred glasa e, promijenili su se i postali glasovi č, ž i š. K se ispred e promijenilo u č. C ispred e također je postalo č. G je ispred e postalo ž, a h ispred e promijenilo se u š. Budući da se glasovi č, ž i š nazivaju palatalima, po njima se ova glasovna promjena naziva palatalizacija. Zaustavite video i prepišite primjere. Palatalizacija se, osim ispred glasa e, provodi i ispred nekih dometaka. Ona se provodi ispred dometaka ić, ica, ni i an. Pogledajte primjere. Krug, kružić. Knjiga, knjižica. Ptica, ptičica. Briga, brižni. Srce, srčan. Zapamtite da se palatalizacija provodi i ispred nekih dometaka i prepišite primjere s ovoga slikokaza u bilježnicu. Dakle, palatalizacija je glasovna promjena kojom se glasovi k, c, g i h, kada se nađu ispred glasa e ili nekih dometaka, pretvaraju u palatalne glasove č, ž i š. Zapamtite ovo pravilo i prepišite ga u svoje bilježnice. Upoznajmo još jednu glasovnu promjenu koja se dogodila u riječima iz teksta s prethodnih slikokaza. U rečenici učiteljica je rekla neka nacrtaju vazu s cvijećem. U riječi cvijeće, koja je zbirna imenica, prepoznajemo glasovnu promjenu budući da je ona nastala od riječi cvijet. Riječi cvijet dodali smo nastavak je, jer je to nastavak kojim se stvaraju zbirne imenice. Cvijet plus je. Što se dogodilo? Glasovi t i j stopili su se u jedan glas. Tj, tj. Primjećujete kad zajedno izgovarate glasove t i j kao tj, to je vrlo blisko izgovoru glasa tj koji je od njih nastao. Dakle, dogodila se glasovna promjena. Glas tj također je
palatal, odnosno nepčani glas, ali naravno razlikuje se od glasa č. Sjećamo se da je glas č nastao palatalizacijom od glasova k i c. Vidjet ćemo da jotacijom također može nastati i glas č kao i glas ć. Ali za sad primijetimo da glas ć nastaje stapanjem glasa t s glasom j. To se dogodilo i u sljedećem primjeru. Pruće, zbirna imenica, nastala od imenice prut. Prut je, prut je, pruće. Stapanjem t i j nastalo je ć. Ovo stapanje dogodilo se i događa se često i u komparaciji pridjeva. Pridjev ljut u komparativu dobiva nastavak j i ponovo se događa stapanje glasova t i j. Ljut, ljutji, ljuči. Isto je i s pridjevom žut. Žuti, žuti. Dakle, t i j stapaju se i daju glas ć. Ta glasovna promjena koja nastaje stapanjem nekog glasa s glasom j, kojeg još nazivamo i j, naziva se jotacija. Pogledajmo još neke primjere jotacije u sljedećim rečenicama. Luki je crtanje brodova bilo draže od dobivanja odličnih ocjena. Pridjev u komparativu draže nastao je od pozitiva drag, odnosno drago. Drag plus je dalo je draže. Dakle, glasovi g i j stopili su se u jedan glas i to je glas ž. Primjećujemo da je stapanje ponovo bilo s glasom j. Dakle, ponovo se dogodila jotacija. U sljedećoj rečenici, maštanje o brodovima bilo mu je slađe od slatkiša. Riječ maštanje, glagolska imenica maštanje, nastala je od glagolskog pridjeva trpnog maštan i nastavka je. Ponovo se dogodilo stapanje nekog glasa s glasom j. N i j. N i j. Dali su glas nj. Dakle, stapanjem n i j nastalo je nj. Slađe nastalo je od osnove slad i komparativnog nastavka je. Slad je, slad je. D i j stapanjem dali su dž. Dakle, jotacija nastaje kad se neki glas stopi s glasom j i pritom nastaje novi palatalni glas, dakle nepčani glas. Zaustavite video i prepišite primjere u svoju bilježnicu. Promotrite koji glasovi nastaju stapanjem glasa j i j s nepalatalnim glasovima i prepišite sve primjere u svoju bilježnicu. Zapamtite, jotacija je glasovna promjena kojom se nepalatalni glas stapa s glasom j, odnosno j, i pritom nastaje novi palatalni glas. Pažljivo pročitajte sljedeće primjere i zapamtite kada se jotacija događa u tvorbi oblika riječi, čiji nastavci započinju glasom j, odnosno j. I prepišite sve primjere u svoje bilježnice. Ako ste pažljivo pratili video lekciju, uočili ste da i palatalizacijom i jotacijom nastaju palatalni glasovi. Stoga je ponekad teško razlučiti je li u nekoj riječi koja ima u sebi palatalni glas, taj glas nastao jotacijom ili palatalizacijom. Osobito je to teško u glagolskim oblicima u prezentu. Stoga ćemo usporediti prezente glagola iz teksta i glasovne promjene u njima da lakše prepoznajete o kojoj glasovnoj promjeni je u kojem glagolu riječ. Pročitat ćemo rečenice iz teksta.
Onda im kaže neka nacrtaju slobodu. Luka odmah pukne pola tube plave tempere ravno na papir. Bijelom je sredio dobar dio broda i prešao preko gornje polovice plave da iz toga izvuče nekakvo nebo. Istaknuti glagoli u rečenicama su kaže i izvuče. Oba imaju palatalne glasove, ž i č. Pogledajmo kako su ti palatalni glasovi nastali. U prezentu glagola kazati, osnova glagolska je kaz, a nastavci su jem, ješ, je, jemo, jete, ju. Kao što primjećujete, u svim osobama, u svim licima u prezentu nastavak počinje glasom j, odnosno j. Stoga se ovdje događa stapanje glasa j s glasom z i nastaje glas ž u svim osobama jednine i množine. Prema tome jasno je da se dogodila glasovna promjena jotacija. U prezentu glagola izvučen, osnova glagolska je izvuk. Međutim, nastavci nisu jem, ješ, je, jemo, jete, ju, nego em, eš, e, emo, ete, u. I što se događa? Ispred glasa e, glas k će postati č. Međutim, to će se dogoditi u svim osobama osim u trećoj osobi množine. Naime, u trećoj osobi množine nastavak je u i tada nema razloga da se k pretvori u č. Prema tome, u svim ostalim licima dogodit će se palatalizacija, a u posljednjoj osobi, u trećoj osobi množine, neće se dogoditi nikakva glasovna promjena. Glas k ostat će k. Dakle, kad se u glagolu događa palatalizacija, onda u trećoj osobi množine neće biti glasovne promjene. I po tome možemo uvijek prepoznati da se radi o palatalizaciji. Glagol koji je proveo jotaciju uvijek će imati u svim osobama glasovnu promjenu. A sada pokušajte sami otkriti glasovne promjene u tekstu. Pročitajte pažljivo tekst, prepoznajte glasovne promjene u istaknutim riječima i imenujte ih. Razmislite o tekstu. Što mislite, je li majka smirena nakon razgovora s Lukinom razrednicom ili je uznemirena? I objasnite upotrebu osobnih zamjenica u majčinu i očevu dijalogu. Tvoj sin, naš sin. Zaustavite video da imate dovoljno vremena. A sada se prisjetite istaknutih riječi iz teksta. Prepoznat ćemo zajedno glasovne promjene koje su se u njima dogodile. Da bismo prepoznali glasovnu promjenu, prvo moramo razmisliti od kojih riječi su nastale riječi u kojima se dogodila glasovna promjena. Glasno je nastalo od glasan, brže od brz, kubici od kubik, najdražu od drag, a druže od drug. Sada, kad znamo od kojih riječi su promijenjene riječi nastale, razmislimo na koji se način dogodila promjena. Primjećujemo da u riječi glasan postoji glas a kojeg u riječi glasno nema. Da je brz kao komparativ nastalo nastavkom je, koji se dodao na osnovu brz i nastalo je stapanje glasa z i j. Kubik je pretvoren u kubici tako što se k našao ispred glasa i i pretvorio u c. Najdražu je nastalo od pridjeva drag dodavanjem komparativnog nastavka j, pa su se g i j stopili u jedan glas. Ž. Druže
je nastalo tako da se g pretvorilo u ž ispred glasa n. Pokušajte sada imenovati sve glasovne promjene koje su se dogodile u prethodnim riječima. Vjerujem da ste uspjeli. Glasan, glasno, to je nepostojani a. Brz, brže, dogodila se jotacija. Kubik, kubici, sibilarizacija. Drag, draži, odnosno najdražu, dogodila se jotacija. A drug, druže, to je palatalizacija. Vrednite svoj današnji rad. Procijenite samostalno možete li nakon današnje video lekcije objasniti što je palatalizacija, a što je jotacija. Znate li prepoznati palatalizaciju i jotaciju, kao i sibilarizaciju i nepostojani a u riječima? Ako sve to možete i znate, ne morate ponovo gledati video lekciju. Ali ako ste u nečem nesigurni ili uopće ne možete prepoznati neku glasovnu promjenu, pogledajte još jednom dijelove video lekcije u kojima je to objašnjeno. A sada odaberite zadatak za samostalan rad. Pažljivo pročitajte tri zadatka i odaberite jedan i riješite ga samostalno. Zaustavite video i pažljivo pročitajte tekst i zadatak. Pažljivo pročitajte i treći zadatak. Nadam se da ste odabrali i riješili jedan od zadataka za samostalan rad i da ste to učinili uspješno. Do neke sljedeće video lekcije. Doviđenja.